Evo, kad ste me već prozvali, onda ću ja postaviti prvo pitanje. Dakle, zakon o izbornim jedinicama take two, reklo bi se. Dakle, drugi pokušaj, dobro treći, ali u ovom slučaju nepotpisivanja zakona koji je već izglasan, kako ćete sad osigurati da taj zakon stupi na snagu? Evo, mislim da je sljedeći tjedan planirana rasprava u Hrvatskom saboru na ovaj zakon i nakon toga ide glasovanje i dostava zakona predsjedniku Republike koji ima ustavni rok 8 dana da potpiše zakon, tako da evo očekujemo predsjednika da potpiše zakon u roku od 8 dana. Jeste li ovaj put uglavili točan datum kad zakon stupa na snagu? Dakle, prema prijedlogu zakona koji je danas izglasan na sjednici vlade, dakle, zakon predviđen je da zakon stupi na snagu 8 dana od dana objave naredbe. Znači, sad nema točnog formalnog datuma kao što je bilo u prošlom. Da, sad nema više formalnog datuma. Ja moram istaknuti evo, da smo mi, uvažavajući činjenicu da je Ustavni sud donio odluku kako je donio, dakle, naravno, sa prestankom važenja zakona 1. listopada ove godine, u dobroj vjeri i namjeri, provjelo svu proceduru koja je počela sa javnim savjetovanjem, prvim čitanjem, drugim čitanjem i stavili smo taj datum kao početak važenja, isključivo da nemamo pravnu prazninu, dakle da nemamo vrijeme kada ne postoji zakon koji regulira izborne jedinice, odnosno izborni sustav. Kako sad je moglo 8 dana od objave u Narodnim novinama, što nije prvi puta tako? Pa evo, rekao sam da smo mi u dobroj vjeri htjeli izbjeći postojanje pravne praznine, dakle stavili smo onaj rok koji je Ustavni sud stavio u svoju odluku, dakle 1. listopada, s obzirom da smo imali situacije da je predsjednik potpisivao zakone u kojima su također bili, kojima su bili rokovi, a to je činio kad je bio i predsjednik vlade kada je predlagao te slične zakone, tako da nismo vidjeli razloga i problema da to ne potpiše u ovoj sad situaciji, da imamo zakon o izbornim jedinicama na snazi od dana kada je Ustavni sud to rekao. Zašto? Mi smo zakon na vrijeme uputili u Hrvatski sabor, dakle on je prošao prvo čitanje i došao je na drugo čitanje, dakle htjeli smo postupiti po odluci Ustavnog suda i da nemamo pravnu prazninu. Evo, nažalost, predsjednik nije potpisao zakon i idemo u dodatne izmjene zakona o izbornim jedinicama. Nije zamro fokus, dakle možda se to ne vidi ili ne komuniciramo javno određene stvari, ali komuniciramo sa kolegama u Grčkoj, isto tako i brinemo o sigurnosti naših državljana koji se nalaze u grčkim zatvorima. Komuniciramo također i sa obitelji i prijateljima navijača ovdje u Zagrebu i ministar vanjskih poslova komunicira sa svojim kolegom. Ja ću ovih dana poslati pismo grčkom ministru pravosuđa, dakle naravno da imamo određeno nezadovoljstvo dugotrajnošću same istrage i naravno da bi htjeli da istraga što prije završi, da se zapravo ono vidi u kojem su statusu hrvatski državljani koji se nalaze u grčkim zatvorima. To ćete morati njega pitati. Kako ste se vi osjećali u tom trenutku? Zanimljivo. Pa smiješno se radi. Hvala. Hvala.